novinari, danas smo napravili 11. tematsku sjednicu Odbora za ratne veterane Hrvatskog sabora kako bi razlučili temu i naslov uloga veteranskih centara u Republici Hrvatskoj spram hrvatskih branitelja. Kao što ste čuli iz izlaganja potpredsjednika Vlade i ministra Medveda, uloga je briga i skrb o hrvatskim braniteljima, otklanjanje predrasuda, briga o zdravstvenom stanju, psihofizička pomoć, sve ono što je danas u podmakloj dobi hrvatskim braniteljima potrebno. Evo, u tom trendu našeg rada, donošenja zakonskih okvira kako bi hrvatski branitelji bili osigurani u svojoj starosti i sa mirovinskim primanjima i sa invalidskim primanjima i pomagalima, tako i ovim veteranskim centrima koje je financirala u većini Europska unija sa 85%, vjerujem da ćemo tako najbolje se odužiti onima koji su najzaslužniji za slobodu i suverenost Republike Hrvatske, za njezin europski put, i danas kada im je to najpotrebnije, da ovakvi predivni centri u koje smo se uvjerili sigurno će im biti dobra i duhovna i fizička i psihička rehabilitacija. Evo, toliko od mene. Izvolite.